Pozdrav, dragi ljudi! Eto nas sad na drugom dijelu ovog teškog romana i napokon do odgovora na pitanja koja su ostala visjeti u zraku na završetku prvog dijela. Hoće li Ivičina majka umrijeti? Hoće li ga Joža ikad više moći pogledati u oči, a da ne osjeća duboko razočaranje? I što li će Ivica sad raditi kad više nema dobrotvora? Vrlo zanimljiva pitanja, no Kovačiću ne toliko važna jer drugi dio romana započne s Mihom. U prvome poglavlju otkrijemo kako mu je otac osigurao život. Zaposlio ga je kod jednog vrlo imućnog seljaka, trgovca Medonića, koji je imao neuglednu kći, jedinicu zvanu Justa. Ključna riječ je jedinica, što sam kanonik Mihi nekoliko puta naglasi. Zatim nastavljamo radnju u prošlosti u najboljem i najzabavnijem dijelu romana, slavlje uoči Uskrsa. U to vrijeme Miha već flertuje sa Justom, te je postao Medonićeva desna ruka, a Ivica je još kod mecene te je uspio nagovoriti Žorža da uskršnje blagdane proslave nazad na selu i tamo je sreo svoju prvu ljubav Anicu, Mihinu mlađu sestru. Cijeli taj dio je vrlo komičan. Sveznajući pripovjedač zajedno se sa Ivicom izruguje Žoržu, kanonik i Miha još uvijek osjećaju komplekse naspram Ivice, a niz vrlo smiješnih događaja na kraju kulminira u unebesnoj tuči u jednoj krčmi. Iako je ovaj dio romana po meni najbolji i najsmješniji, ukazuje na jednu vrlo važnu stavku, kritiku ne toliko samog rada, već cjelokupnog društva, no više o tome ćemo govoriti u analizi. Nakon tog šaljivog dijela radnja se vraća nazad u sadašnjost. Ivica pokunjeno hoda za ocem koji mu se ne obraća niti ga gleda, ali neugodnjak vrlo brzo završi kad Ivica izjavi da bez obzira na mecenu on namjerava nastaviti školovanje. Nakon toga se izgrle te pogledaju u kofer koji je pun novaca. Konkretno, toliko su odjednom bogati da uspiju kupiti adekvatan lijek za majku, pogoste se kao gospoda te se čak vrate nazad kući u koči poput Pepeljuke. Doduše ona je išla na bala, vraćala se u dronjcima, ali kužite šta sam mislila. No, koliko su stvari bajne na selu, toliko su turobne u gradu. Mecenin dom je odjednom vrlo tih. Žorž je melankoličan, starac depresivan, a Laura sretna? Da, nevjerovatno, ali djevojka je pjevušila i zabavljala se kao da se ništa nije dogodilo. Mecena ju je neko vrijeme izbjegavao, ali ipak na kraju skupi hrabrosti i priđe joj. Zamolio da mu od sad bude kćerkom, što Laura sva sreta prihvati. Jedino je Žorža iznenadilo što je ta rođakinja još uvijek kod njih, no to postane jedna od manjih briga kad se mecena odjednom razboli. Svakim danom je bivao sve slabiji, te su ga Žorž i Laura brižno pazili. Ono što kumordinar nije shvatio je da je njegovog gospodara djevojka polako, ali sigurno trovala sve dok starac napokon nije izdahnuo. Zatim je Laura pokrala sve novce i dokumente u sobi, spremila ih u kofer i ostavila Žorža pred gospodarevom sobom da stražari i... Evo četvrtog vala, jer Žorž nenamjerno pripomogne Lauri pritajiti ubojstvo. Kad mu svijeća ispadne nakon što ugleda mecenino truplo. Nastane požar, Laura uspije pobjeći sa kovčegom punim love, a njezin zločin ostane skriven u ruševinama uništenog doma. Djevojka se uspije smjestiti u jedan stan u predgrađu, gdje je dane provodila brojeći svoj plijen sve dok nije došla do meceninih dokumenata, koji su je ostavili zgroženom. Zašto? Pa u njima otkrije cijelu priču o Dori i njezinoj tragičnoj sudbini, kao i činjenicu da je jadnica ostala trudna, te je mecena platio obilato jednu staricu da se zbrine za bebu. I sad ide oduran dio, jer se ispostavi da je beba zapravo Laura, a baka koja ju je pazila je bila starica koja ju je porodila. Ovo je jedan od najtragičnijih i najodvratnijih detalja vezanih uz Laurin lik. Međutim, iz narativnog pogleda mecena je napokon kažnjen za zločin koji je ostao zaboravljen desetljećima. Plod njegovog vlastitog gnjusnog čina ga je hladnokrvno ubio i pokrao, izvukavši se nekažnjeno. Iz očitih razloga ova informacija baci Lauru u egzistencijalnu krizu, no vrlo se brzo pribere i spali sve papire, odlučivši da su puni laži, te uzme kovčeg i otiče u potragu za Ivicom.
Dotle Ivici nije toliko bajno na selu. Da, prvobitno je sve bilo dobro. Majka je izbjegla smrt, najstariji i iskreno najdraži sin joj se vratio doma, te je Ivica imao prilike pričati sa Anicom i počeo joj udvarati. Dobro, udvarati je možda prejaka riječ, uspiju pričati samo jednom, te ju Ivica na prisilu zagrli i izjavi da je ona sad njegova. Nešto je jako poznato u ovoj sceni, ali ne znam što. Doduše, svjesna sam da Ivica ima vrlo časne odnose sa Anicom i njegova ljubav je tretirana kao iskrena i čista, za razliku od Ferkonje i njegovog odnosa sa Laurom, ali čovječe, cura je rekla da ju pustiš. Znate šta? Pričat ćemo još o ovoj stavci u analizi. Vratimo se sad na sadržaj. Kao što rekoh, stvari vrlo brzo krenu na gore. Ivica se osjeća nepoželjenim i kao propalica. Roditelji mu ne daju raditi na polju ili u kući jer je student iz grada, ne znaju što će dalje jer nema dobrotvora pa misle da je fakin. Osim toga, zbog jednog skompleksiranog malog susjeda počele su se širiti svakakve glasine o Ivici, zbog kojih napokon odluči pobjeći nazad u školu. Međutim, njegov plan se rasprši neočekivanim Laurinim dolaskom. I opet sve postane dobro. Svi se na selu dive gospođici iz grada, koja se pobrine da Ivičina obitelj bude zbrinuta, te na njihovom brijegu počne graditi kamenu čvrstu zgradu koju seljani sa strahopoštovanjem počnu nazivati kapelicom. Čak ni kanonik ne uspije narušiti seosku idilu i mladu ljubav. A govoreći o ljubavi, zanimljivo da Ivica ne otkanta Lauru sad kad mu se Anica sviđa, te provodi vrijeme u kapelici, često gledajući u kanonikovu kolibu na drugom brijegu. No kao i Ivićin dolazak doma, Laurina prisutnost ubrzo postane problem. Zašto? Jer po seljanima vrlo je nemoralno kako Ivica i Laura žive. Pa nisu vjenčani i to nije prirodno. Zar ne bi li Joža mogao porazgovarati sa sinom i natjerati ga da ili izbaci djevojku ili uzme za ženu prije nego li se Bog ne obruši na njihovu zajednicu? Ne zezam se. Seljaci dadu argument da suše i prirodne katastrofe su posljedice jer su Ivica i Laura u divljem braku. Naravno, Ivica pri pritisku popusti, a Laura poludi, te time završi njihova ljubav. Ivica odluči nazad na školovanje, a Laura ga odluči financirati, te na putu u grad Ivica ugleda Anicu, dade joj prsten, izjavi ljubav, te joj kaže da će ju naći gdje god bila. Kako romantično. Dotle Laura usmjeri svoj pogled na Mihu. Kanonikov sin se vjenčao za Justu, a nakon Medonićeve smrti je postao gospodarem njegovog imanja. No, kako je njegova žena neugledna, a Laura lijepa, vrlo brzo počnu očijukati. Naravno da afera stvori problem Ivičinim roditeljima, koji sad imaju nepoželjenog gosta nad glavom. Laura postane tako velikim baukom da djeci zabrane da odlaze u kapelicu, te ju Joža više ne može ni pogledati. Frustriran, muzikaš odluči otići u grad i sve reći sinu, te ga natjerati da se sam pobrine za Lauru, s obzirom da je student kriv što je ona došla i porušila njihov seoski život. No, naći Ivicu je teže nego što bi pomislio, jer se mladić nakon odlaska u grad uopće više nije javljao. Na sreću sretne Žorža. Nakon Mecenine smrti, kumordinar se vjenčao, te osim što trpi psihička i fizička maltretiranja od vlastite žene, održava krčmu, a Ivica je kod njega podstanar, te se zaposlio kao privatni tutor, čime si plaća školovanje, uopće ne taknuvši Laurin novac. Nakon dugog razgovora sa ocem, Ivica napiše pismo koje po Joži pošalje Lauri. Laura ga pročita, spali te napusti kapelicu i ode kod Mihe. Dakle, što je onda Ivica njoj napisao? Pa da je svjestan svega. Ona je bila Mecenina ljubavnica, skužio je da ga je ubila, zato nije dirao novac. Čak kaže da nije siguran koliko je njezina životna priča izmišljotina, s obzirom da laže čim zine, te ju zamoli da napusti njegov dom, no da mu ne dira obitelj. Vrlo snažne riječi. Na papiru. Zanimljivo da joj ništa od toga nije rekao u facu. No, barem je Laura poštovala Ivičinu želju, te se čak nije osvećivala njegovoj obitelji. Doduše, Ivica je spasio svoj dom, ali je unesrećio drugi, jer uz pomoć otrova i gravitacije Justa umre, a Miho i Laura otputuju u svijet, ostavivši slomljenog kanonika. Dotle Anica otiđe u grad u potrazi za Ivicom.
Međutim, kao seosko dijete koje nikad nije bilo u gradu, Anica završi u šapama stare svodnice, koja ju uzme k sebi kao novu radnicu. To se događa, Ivice, kad samo izjaviš da ćeš ju naći u svijetu. S obzirom na odgoj družinske sobe, mislio bi da je student toga svjestan, ali ne. Ipak je sreća bila na Aničinoj strani, jer igrom slučaja svodnica je radila u paru sa Žoržovom ženom, te Ivica u zadnji tren uspije spasiti djevojku i sam se pobrine da se zaposli kao služavka kod jedne imućne žene čijeg je sina podučavao. Time se mladi par počne viđati često, te se njihova ljubav razvije. U međuvremenu Miha sretne i sprijatelji se sa Ferkonjom. Očekivao bi strah i horor od Laure, no sad kad su odrasli, Laura počne očijukati sa svojim tlačiteljem, pogotovo što je Miha počeo vršiti pritisak i htio ju uzeti za ženu. Stoga Laura ponovno posegne za otrovom, no postane nestrpljiva, te natjera Ferkonju da ubije Kanonikovog sina. Međutim, u zadnji tren on izgubi volju za umorstvom, stoga sama Laura zadavi Mihu, nakon čega pokradu sve što su mogli te zbrišu u mrklu noć. Nakon tako napete scene, radnja skoči u budućnost. Laura i Ferkonja su postali razbojnici. Štoviše, Laura je vođa bande, te je toliko brutalna i okrutna, pogotovo prema ženama, da ju svi znaju po nazivu harambašica Lara. Pratimo par dok idu u špilju gdje su sakrili svoje ukradeno bogatstvo. Ferkonji se više razbojnički život nije svidio, zbog čega ga je Laura osuđivala i omalovažavala. No, fer je fer, Mihino bogatstvo su skupa pokrali, te ga bratski dijele. Zato su išli prema špilji kako bi Ferkonja uzeo svoj dio te zbrisao petama vjetra. On ju pokuša nagovoriti da otiće s njim, no Laura odbija, prijeteći mu i vrijeđajući ga. No taman kad je Ferkonja zgrabio škrinju, harambašica shvati da joj bratsko dijeljenje nije po čefu, pa hladnokrvno upuca svojeg partnera čije tijelo padne u ponor. A kao zadnja pljuska Ferkonji, Laura odluči da joj se razbojnički život ipak toliko ne mili, te poželi pronaći mir. A gdje drugdje da ga nađe nego u rukama bivšeg studenta Zgubidana Ivice Kičmanovića. Ali gle ti iznenađenja, Ivica ju neće. Pitam se samo zašto. Nažalost za Ivicu zamjerio se krivoj ženi koja izjavi vrlo licemjerno da joj je ovim činom napravio veće zlo nego li bilo koji zločin koji je ona počinila kao razbojnica. Osim toga mu otkrije da itekako zna za njegove zaruke sa Anicom, te ili će on biti njezin ili ničiji, i s tim prijetnjama ga napusti. Za čudo, Ivica nikome ne kaže za Lauru, ni svoje zaručnici, ne zatraži pomoć zakona ili zaštitu, niti održi vjenčanje u tajnosti. Ne, odluči se vjenčati na selu, a slavlje održe u kapelici. Taj samo zove nesreću k sebi. Na piru je veselo kao na pogrebu. Kanonik je još uvijek u šoku što mu je omrženi Ivica postao zetom, a seljaci misle da su pred njima dvoje stranaca. Ivica je napustio škole da bude činovnikom, a Anica je defektna jer vidi, živjela je i radila na selu, ali zatim je otišla u grad. Joža čak pomisli da bi bilo puno bolje da se Ivica vjenčao za Lauru, jer je ona barem bila gospođica iz grada. A zatim se sjeti kako je Miha završio. Cijelu ovu farsu prekinu Laura i njezina banda koji zatraže da im se preda mladenka, nakon čega nastane apsolutan masakr poznat kao krvava svadba. Kanonik i Ivičini roditelji poginu, a Anicu dočepa Laura, te njezino unakaženo truplo nađu nekoliko dana kasnije. No ni Laura se ne izvuče iz tog događaja. Njezina vlastita banda ju izda i preda zakonu, a na sudu, suočena sa Ivicom, Laura prizna sve zločine, nakon čega bude streljana, no ni u smrti se ne pokori. Ostane uspravna, čak ni kap krvi ne potakne iz njezinog tijela. Ivica je isto u krvavoj svadbi ubijen. Njegov duh ga je napustio, nastavio je dalje mehanički sa životom, postao registratorom, a jednog dana je pred njim završio dokument o harambašici Lari. Nakon toga je ušao u maniju i depresiju, koju je završio kad se zaključao u uredu i, zajedno sa svim dokumentima, zapalio. Jedina stvar koja je ostala stajati toliko godina kasnije je bila kapelica, koju su seljaci izbjegavali vjerujući da je ukleta. Kraj. Pa, rekoh da ovaj roman prati cijeli život Ivice Kičmanovića.
Šteta što se sve tako završilo, no nismo još gotovi sa ovim romanom. Još nam je ostala analiza, no za neki drugi put. A dotle, ako vam se ovaj video sviđao, ostavite like i pretplatite se. Podijelite ga svima onima koje bi zanimao, zabavio ili im koristio. Hvala na gledanju i vidimo se sljedeći put.